Paljeni su si Marija, dobrodošli u Izdvojeno petkom. Župa Gospe Loretske u gradskom predjelu Arbanasi u Zadru jedina je župa u Zadarskoj nadbiskupiji koju vode Salezijanci. Salezijanska karizma vidljiva je u mnogim pastoralnim aktivnostima koje se provode s mladima, no možemo reći da je u ovoj župi bogata ponuda raznih susreta za sve generacije vjernika. Oratoriji za djecu i animatori, susreti salezijanskih suradnika, župni zbor duge tradicije, tjedan molitve svećeničkog marijanskog pokreta za svećenike i pastire crkve, molitva krunice svake večeri u dvorištu župne crkve, susreti za majke s djecom. Sve je to samo dio bogatog života župe Gospe Loretske koji se odvija u okrilju nebeske majke Marije, svetog Ivana Boska i drugih salezijanskih svetaca. Dinamični i raznovrsni pastoralni život u zagrljaju Majke Božje i pod okriljem salezijanskih svetaca odvija se u župi Gospe Loretske u gradskom predjelu Arbanasi u Zadru. To je jedina župa koju vode salezijanci u Zadarskoj nadbiskupiji i providnost je učinila da ih pohodimo baš u siječnju, mjesecu koji je hladan, a u Arbanaškoj župi susret s vatrom duha. Grije žarom i predanjem salezijanaca njihov mjesec, a tu župu krasi velika riječ i stvarnost za kojom svi čeznu. Prisutnost. Nama je siječanj salezijancima jako važan jer u siječnju imamo naše velike svece, šest svetaca slavimo. Tako da mi znamo obično reći da je siječanj mjesec salezijanskih svetaca. Imamo tu i Don Boska i Lauru Vikunju i od naših salezijanskih uzora Svetog Franju Saleškoga, a tu su još onda i tri sveca malo manje poznatog. Don Bosko je bio specijalista, često puta znamo to naglasiti, svoje karizme kako je nastala, zapravo on je od nekih najboljih svetaca pobrao najbolje svetog Ignacija, svetog Franje Saleškog, svetog Josipa, Blaže Djevice Marije, svetog Alfonsa Ligorija i tako dalje i tako dalje. I to je kao da je sklopio neku tu malu karizmu, neki taj salezijanski put koji u svim nekim porama života gdje čovjek osjeća potrebu za gospodinom, za izlazak iz svojih nekih problema, tegoba, životnika, bio radostan kako bi živio. Tu je pronašao sve neke izlaze uzimajući najbolje od svih svetaca. I kroz blagost, nježnost, jakost, Don Bosco nam je dao preko Svetog Franje Saleškog, preko kojeg smo dobili i ime, taj neki put salezijanski koji ćemo na kraju nazvati preventivni sustav. Jer Don Bosco ide uvijek sa mladima raditi na takav način u Kristu, uvijek u Kristu, kako bi prije spriječili nego poslije liječili. Evo, to je nekako naša ta specijalnost i prisutnost. Prisutnost. Nama salezijancima je bitno da smo baš prisutni s mladima stalno, da smo dio njih i Bog će onda upraviti. Bog će, ne znam, osigurati, stvoriti neku situaciju za neku priču, za neki govor, za nešto. Bog vodi, evo, mi se trebamo otvoriti. Ključna riječ je radost. Za mlade nema boljeg mjesta nego biti tu u našoj župi. I hvala Bogu, nazad dvije godine mi smo dobili tri predivna duhovnika i svećenika. Moram ovim putem pohvaliti našeg župnika Don Matu. To odrađuje perfektno. Imamo našeg mladog Don Marka koji se isto nesebično daje. Veliki svećenik, duhovnik Don Ivan Šibalić koji je stvarno svaki put, u stvari, kad i pomislim da ne može se više dati, ipak su to neke godine, službe i svega, ali svaki put, u stvari, skužim da je to je on i ne može se umoriti biti on. Tako da, eto, hvala još jednom našim svećenicima i mislim da našu župu čekaju jako veliki dani. I domovi su radost, sreća vidjeti tolike mlade ovdje koji su spremni se otvoriti, prič, odazvat. Mladi jedva čekaju. Ne znam, to nas veseli. Salezijancima radimo s mladima. Bog hvala. I nakon misa i pastoralnih događaja, ljudi koji u njima sudjeluju zadrže se u župi. U dvorištu župne kuće je šank s posluživanjem. Istinska domaćinska kućna atmosfera. U nas, Salezijana, naše se i mi ne zovemo ovo samostan, nego kuće.
Evo, znači imamo kuću, imamo škole, negdje internate, negdje, ali bitno je da fokus je uvijek na kuća, dvorište, crkva. Evo, to su te tri koje nama trebaju da bi mi radili i djelovali. Ta tri ambijenta. Evo. I kuća je uvijek otvorena za sve. Uvijek normalno da postoji klauzurni dio tamo gdje smo više mi onako i naša privatnost, jeli? Ali ovaj dio drugi kuće koji je za oratori, za mlade, taj je uvijek, evo, tu nam je uvijek želja i tu tako treba biti. To je ovaj salezijanski pastoral, a zove se prisutnost. Treba biti jedan od salezijanaca, najmanje, jel? A tu su i animatori, oni koji nadgledaju, evo, kada dođu mladi ljudi, ovaj, da je to ambijent mora biti, eto, i obogaćeno, plemenjen molitvom, tako da imamo te molitvene susrete, inače bez toga bili bi obična igraonica kao i sve druge, ili obično, jel, neko okupljalište, ali to uvijek je cilj Krist, Bog, evo, dovesti ljude do Gospodina, pa onoliko koliko smo u stanju, evo, Bogu se otvori da preko nas djeluje. Zadarski salezijanci s velikim marom oživotvoruju autentičnu karizmu utemeljitelja svoga reda, svetoga Ivana Boska. Ljubav prema mladima. I ta ljubav prema mladima se onda pokazuje na različite načine, da ih prije svega želimo dovesti u raj. I onda sav naš pastoral se vrti u stvari na prvom mjestu oko njih. Svima smo otvoreni i naravno ovdje u našoj župi isto tako to ljudi mogu vidjeti da smo mi prema svima otvoreni, ali su nam mladi uvijek nekako na prvom mjestu. I njima posvećujemo svoje vrijeme i Don Bosco to znao reći, za vas učim, za vas se žrtvujem, za vas radim. Evo, mi to pokušavamo naslijediti. Tako da veliki broj aktivnosti koje radimo, evo, se tiče njih, ali prije svega to je evangelizacija mladih i odgoj da budu dobri kršćani i pošteni građani. To je jedan sažetak u jednoj kratkoj izradi, tako je Don Bosco to rekao. Mladi također imaju jako puno pitanja i pitaju i ne ostručavaju se, osobito ako zadobiju povjerenje da si ti jedan od njih, da si njihov prijatelj, onda se ne ostručavaju. Doslovno razgovaraju s tobom kao sa nekim svojim kolegom iz 8. razreda, 1. srednje i tako dalje. Tako da zaista ulazimo i puno dublje i duhovnije. Meni je jako lijepo vidjeti, na primjer, kad završi krunica, riječ za laku noć, da nekako idem osobno tražiti vrijeme za sebe, da napravim neki ispit savjesti, posjetim Isusa kraj tabernakula i tako dalje. I onda uđem u crkvu i vidim ono jako puno mladih koji kleče ispred tabernakula. Evo, i onda znam, Gospodine, napravljeno nešto. Jer ono, gledamo uvijek da nekako ako mladi završe na tome da su oduševljeni Gospodinom, ne s nama, da su navezani, onda znamo da stvar ide dobro, da je u dobrim rukama. Mene potiče taj njihov salezijanski duh koji oni imaju, jako mi se sviđa ovdje doći na svetu misu i njihova otvorenost svećenika prema nama mladima, ta napuštena atmosfera, opet u Bogu i prvenstveno radost, najviše radost koju oni posjeduju. Ko jednostavno onako, dođeš doma cijeli radostan, jer ono, di si bija, bija si u oratoriju, to je nešto posebno. Uz susrete za krizmanike, tipičnost salezijanske arbanaške župe u radu s mladima je večernji oratorij. Održava se svaki dan u tjednu. Mladi se okupljaju svaki dan nakon mise koja počinje u 19 sati i završava s molitvom krunice u dvorištu pokraj crkve, a počinje u 21:30. Pa i usred zime. To je baš zanimljivo, ali mladi kao da žele biti neki heroji, da žele biti neki borci, jednostavno, očito je to ta neka iskonska žudnja u njima koja želi biti ispunjena, i oni vide da je to Isus i za njega su spremni moliti, jer i dok mole tu krunicu znaju da mole za svoju obitelj, za situaciju u svojim obiteljima ili bilo gdje drugdje, za sebe, i vjeruju u to, vjeruju da je Gospa tu i da Gospa čini svoje, ali da će kad tad usluša Gospa, vjeruju i zato dolaze, evo. To je ovaj, već od kad je 200 godina je, ili od Don Boska, ili 150 godina družbe je već prošlo, dakle to nije nešto moje, naše, već je to, evo, mi kaže, kako kaže Sveto pismo, evo, pred evanđelje, ili predahova ono što sam primio.
tako i s tom krunicom. To je već njegova Don Boskova mama prakticirala u prvim oratorijima tu riječ za laku noć. Dakle, bila je i molitva krunice, evo, i plodovi salezijanskog djelovanja, prvi plodovi oratorija, sveti Dominik Savio, koji je osnovao Družbu bezgrešne. Evo, koliko se krunica molila, koliko je ona važna, evo, to, tako da to je već nešto što je onaj ustaljeno godinama u svim našim kućama. Lako je nekako mlade privući, teško je zadržati, a još teže evo prenijeti jedan dio formacije. Prije svega trebamo biti mi i disciplinirani, ne trebamo biti kruti, ali uvijek trebamo bdjeti nad tim. Evo, redovnici smo, pa da ta riječ redovnik bude i ona koja stoji, dakle da se ti prvi onaj koji je redovan. Evo, znači i na jutarnje molitve, ali isto tako Božja je volja da odeš i na vrijeme spavati, jer da bi sutra mogao funkcionirati. Tako da i na to moramo paziti. Evo, to nam je nekako najteži dio. Reći mladi, ipak za večeras je dosta. Nakon čega mi salezijanci održimo neku laku noć, to je jedna riječ za spavanje, rekli bi tako, koju je majka Margarita davala Don Bosku, i Don Bosko je to naučio od nje i prenio svojim salezijancima, sinovima, koji smo mi nasljednici danas. Tako da kroz te večernje oratorije imamo i neke druge aktivnosti, veće, dugotrajnije, cjelodnevnije, ako tako mogu reći. Imamo zimske oratorije, ljetne oratorije, radimo naravno s ministrantima, sa animatorima koji su možda nekako krucijalna točka salezijanskog svijeta, koje formiramo. Svaki tjedan imamo formaciju s njima, nagovore, druženja, izlete. I tako, baš nekako čini mi se da postajemo jedna obitelj. Mladi jedva čekaju doći ovdje, mi jedva čekamo da ih vidimo i da u Isusu Kristu kroz različite dimenzije čovjeka, socijalne, duhovne, psihološke, rastemo. Prvo s čim smo krenuli, to je bio ljetni oratorij, tu je već bilo 100 djece, evo već prvi put. To je odmah dan nakon zadnjeg dana škole, kad završi nastava, dakle ljeti. Zimski oratorij smo isto imali nedavno, kad su bili zimski praznici. Zimski oratorij isto je bilo oko 60 djece. Mi animatori imamo formaciju jedno tjedno, najčešće to bude petak na večer, 8 sati za sve te večernje mise. Bez formacije zapravo ne bi bili pravi salezijanski animatori. Evo, to je jedna ključna stvar koja doprinosi i našem pristupu djeci i pristupu jedni drugima. Mi uvijek kažemo da formirajući djecu, odgajajući djecu, mi najviše formiramo zapravo sami sebe. Formacija zapravo ima jednu odgojnu dimenziju, prije svega evo nas mladih, pa najčešće to bude neke teološke teme. Evo, nešto što je aktualno danas, aktualno za mlade. Svećenik Don Marko je došao do mene i na početku mi je rekao da se tu druže mladi i eto, vidio sam tu dobru priliku za naći neko dobro društvo u Bogu i tako malo po malo služiti, organizirati igre, smišljati radionice, znanstvenu, detektivsku ili kako god, i tako evo, družiti se s mladima isto. Imamo od uzrasta, kada je ljetni zimski oratorij, od onako 3. osnovne do 7. osnovne. Imamo vjeronauk Krib za osmaše. Djeca su super, ono, baš su radosne kad nas vidi i osjeti se taj obiteljski duh. Vidi se da ovdje baš animatori rade s ljubavlju i baš se osjeti zajedništvo. Krib, to je jedna skupina koju smo osnovali za osmaše, gdje se družimo, igramo, dolaze svaki ponedjeljak u 8 sati. Ovdje na večeri bude njih negdje 60 plus 20-30 animatora. I bude nas otinjak, ima neki drugi isto skupina za djecu. Organiziramo Boskove večeri, gdje djeca dolaze od 8 do 9 sati, se ovdje igrati opet s animatorima. Naučeni su nekako, evo, kroz te informacije, nagovora različitih salezijanaca. Radimo zajedno mi salezijance, evo, to je neka blagodat gdje možemo različito i ponuditi, gdje mladi stvarno se mogu obogatiti na različite načine.
i kažem, vidimo da mladi tu ubiru to i da su spremni ono blagosliljati, prihvaćati, ono nekako su se i navikli da nije potrebno ulaziti ni u nikakve klanove, ogovaranja i nešto, i mislim da je to neki ključ koji otvara vrata svim drugim mladima. Ovo je za njih ogroman blagoslov i prije svega jedna vodilja zapravo kroz život, kroz budućnost, kroz život. Oni su još mladi, 8. razred, zna se što ih čeka, srednja škola, svijet. Da čvrsto se drže uz Boga, uz Majku Božju. Ovdje ima, ok, ima mladi koji su najviše iz Arbanasa, ali ima puno drugih nekih studenata koji nisu čak ni iz Zadra. Ima i srednjoškolaca koji nam dolaze sa Dikla, sa Bokanjca, sa Belafuže, s Bilog Briga. I radosni su i da ovdje je bit tog nekog obiteljskog duha koji u Kristu nema granice. Promijenilo mi je skroz pogled na život kad sam došao tu. Tu dolazim i služiti i zabavljati se. Imamo formacije, puno stvari naučim koje će mi biti korisne za život. Baš u svemu rastem. Prije svega iz ljubavi prema Bogu. Ovdje sam nekako prije svega sebe upoznala na jednu višu razinu. Prvo sam sebe izgradila i djeca, evo kao takva, oni nas promijene. Jednostavno ta dječja iskrenost, radost, jednostavnost, evo to je ono što je i sam Don Bosco oživio, tako da to su jako u velikoj mjeri su prenijeli na nas animatore. Evo. To bih željela svima zapravo da to dožive, da to iskuse i evo da sebe izgrade stvarno u jednu osobnost zrelu kršćansku. Župu nastanjuje oko 7000 stanovnika. Među aktivnim laicima u suradnji s petoricom salezijanaca, koliko ih je sada u župi, je i skupina salezijanskih suradnika. Salezijanaca suradnika u našoj župi ima oko 45, s tim da aktivnih ima 25. Za ove ostale ne volimo reći da su neaktivne, jer su to naše stare suradnice koje su bolesne većinom po domovima, ali su one s nama aktivne u molitvi za naše udruženje i za našu zajednicu. Moj osoban put sa salezijancima je, to je još iz doba dok sam bila dijete oratorija, nakon toga sam bila animator i kroz salezijansku mladež. Međutim, kad je došlo vrijeme udaje, nekako sam odlučila i dalje biti dio obitelj, jer mi je to na srcu i jako mi je bitno sudjelovati u aktivnostima, i onda je bio nekakav normalan, prirodan tok, je bilo suradništvo. Za mene puno znači iz razloga što onu najveću puninu i radost koju sam dobila je bilo kroz salezijansko djelovanje. Tako da ono bitno salezijancima je svakako radost. Ako će igdje doživjeti pusto, radost bit će na salezijanskim dvorištima i aktivnostima sa salezijancima. To mi je salezijanski duh koji dan danas živi, a krenuo je Don Bosco. Mi to zovemo salezijanska obitelj. Znači, već Sveti Ivan Bosco za svoga života je osnovao u stvari ne jednu, nego četiri grane salezijanske obitelji. Krenulo je sa salezijancima, ali su tu bili kćeri Marije Pomoćnice, časne sestre, znači njihov osnivatelj je Don Bosco. Tu su bili salezijanci suradnici i tu je bila jedna četvrta grana koja se zove Adma, za koju ja već od 3 godine ovdje i molim i lagano gledam i nadam se da ćemo i tu granu uskoro ovdje pokrenuti. Ali od tih 4 grane iz onog prvog vremena Don Bosca pa do danas, to stablo salezijanske obitelji je strašno raslo. Danas ima, čini mi se, oko 30 grana te salezijanske obitelji. Znači, nove grane se još uvijek rađaju. To je duh, karizma, toliko je živa, nevjerojatno živa, da i dan danas se rađaju nove grane koje nastaju u cijelome svijetu. Adma su štovatelji. Znači, oni koji se na poseban način utječu Marije Pomoćnici, kao današnje bratovštine, to bi pravno izgledalo na taj način, a njihova duhovnost je pobožnost prema Blažoj Devici Mariji i prema Euharistiji. To su ta dva stupa duhovnosti. U župi se četvrtkom ujutro na svojim susretima okupljaju majke s djecom. Za njih se ništa ne nudi. Čest problem koji se pojavio, da one dođu na svetu misu i kad se žele ispovediti, to sam puno puta vidio iz spovednice, vidiš da ne znaju kom bi ostavili dijete, dok se želi ispovjediti, povijek gleda i pita nekoga. Jedna krasna grupa se ovdje stvorila, ima jedna Ana Marija koja je to inicirala, ona ima svoju djecu. To je jedno jednostavno druženje. Sjednu, popiju kavu, izmalo jednu deseticu krunice, porazgovaraju zajedničkim temama, djeca se zajedno igraju. Znači, za njih
jako dobra. A druga dobra stvar je onda što povremeno za njih organiziramo duhovne obnove. I za vrijeme te duhovne obnove animatori im pričuvaju djecu, a one mogu u miru i poslušati nešto, neku temu koja njima zanima i ispovjediti se u miru. Primjer mnogima može biti uzorno djelovanje župnog Caritasa u Arbanasima i godinama stalno obilaze oko 12 obitelji. Pa mi smo krenuli kroz dječje radionice, tako smo radili s djecom, kroz prodaju tih njihovih rukotvorina u suradnji sa našim župljanima. Došli smo do najpotrebnijih. Oni su nas tako slali u kuće gdje su smatrali da trebamo ići. I tako smo mi kroz taj naš rad s djecom i djecu vodili u te kuće da vide, jer u današnje vrijeme imate kuća gdje nema ni struje, ni vode. Mislim, baš smo išli onim najpotrebnijima. Pomažemo kad je zima kroz ogrjev drva, jeli, ako treba nekome platiti struju, platimo. Donoseći neku hranu, paket hrane, vidjeli da treba mnogo više, jeli, da nema tu svjetla u toj kući, da nema vode. Imali smo jednu staricu u Arbanasima gdje me, evo, naš župnik je tad bio don Petar Belina, on me poslao u tu kuću i rekao je: odi toj ženi i pomozi koliko je god moguće. Jedna starica koja je bila bolesna, koja je sa svijećom na stolu, znači ona imala samo svijeću i tako je živjela. To je već bolest, nemoć, starost. Treba joj upaliti vatru. Ono što je ovdje ljepota toga je da su ljudi stvarno i osjetljivi na tom karitativnom području, uvijek daju, ne samo što oni ovdje godinama pomažu nas i redovnike, znaju da nas ovdje ima dosta i da smo mi redovnici, da imamo taj zavjet siromaštva, ali evo, nikad župi ništa nije falilo, da pače uvijek ima, uvijek se može obnoviti, župa je autonomna i toliko toga, tako da na tom karitativnom području vrlo je jednostavno uvijek doći do nekih sredstava, pomoći nekoga. Ja sam super zadovoljan sa mojim suradnicima i u Caritasu i u drugim zajednicama. Kad uđete u kuću gdje nemate pločice na podu, nego je pod kao vani, onda se zgrozite. Ili ako se uronio već krov čovjeku, pa kad vidite da nema, da se ne kuha u toj kući, onda ne možete zatvoriti svoje srce i misli reći: ja to nisam vidio. Nego to vas počne kopkati, tjera vas da se opet vratite u tu kuću, da opet dođete s tim ljudima, popričate. Nekako to mi je takva radost, ispunjenje, a kroz te ljude čovjek uči kako se može sa malo živjeti. Kad ti dođeš u takve kuće, onda tek vidiš da nam ne treba ništa, da sa malo možemo živjeti. Da neka žena koja nema vodu uzet će kanticu i otići će negdje napuniti i sebi će tu vodu doniti. Da će se okupati u moru ako nema tuš u kući, nema sanitarni čvor. Mislim, to su teške situacije. Imamo jednog korisnika koji živi na livadi. Taj čovjek živi u kamp kućici. I kad mislim da neću, da sam se kao: Bože, nemoj me više slati, uvijek je taj poticaj za daljnji rad. Pa ja sam rođena Arbanaška i uvijek ono što bi rekla, kad bi išla u školu, otvorila bi vrata od crkve, ušla tu donju klupicu, pomolila se mojoj Gospi Loreckoj, koja mislim da me i dovela i vodila kroz cijeli moj život. Evo, ona je uvijek prisutna u mom životu. Gospa koja me ljubi, voli i štiti. U župi se časte svi salezijanski sveci. Svečano je i na Svetog Antu Padovanskog kad bude procesija, zatim Gospa Trsacka, a osobito njihova zaštitnica i naslovnica, Gospa Lorecka. Njezina posebnost je upravo u kićenju vani, unutra, zato su i Zadrani nazvali je Arbanaško čudo, zato što to se nije nigdje događalo, nego ovdje. Svetkovina počinje 9. svibnja na večer, kada se svečano unosi okićen Gospin kip zlatom u crkvu i stavlja se na njezin oltar koji je na sredini crkve. Sutradan, na sam blagdan, najsvećanija sveta misa je na večer u 18 sati, kada je iza svete mise tradicionalna procesija sa Gospinim kipom kroz cijelo mjesto. Nakon procesije ljudi prolaze kao zavjet ispod Gospinog kipa.
sve to zlato koje se stavlja na Gospu, to su biti zavjetni darovi, to su molitve, to su zahvale, to su zavjeti. To zlato se čuva preko godine i dva dana prije naše fešte, znači 8. se sve to zavjetno zlato stavlja na kip Gospe. Nas tri to radimo u tišini, u molitvi, u sabranosti, u predanju Gospi Bogu. I onda se ta Gospa svečano dan prije 9. unosi u crkvu i nakon fešte 11. to zavjetno zlato se svečano tu ispred oltara nakon mise se skida sa Gospe i Gospa se sprema u svoju ništu također svečano pjevajući dok ja skidam zlato salezijanke suradnice i druge žene u župi pjevaju Gospine pjesme. Prvo, to je velika, velika čast da uopće tako nešto radim i ja to smatram da je jedan dar koji je meni Gospa dala, da ja sve te molitve svake godine njoj prinosim. I molitve i zahvale ljudi, vjernika iz cijeloga svijeta, u to sam uključena od moje 13. godine. Tako da predana sam i srcem i dušom i svim svojim bićem. Svi svjedoče koji su dali te darove. Najviše tu roditelja koji nisu mogli imati djece, pa i bolesnih koji su ozdravili, koji su eto bili u tuzi pa su se promijenili. Sve to nešto što je naša Majka Božja dopustila, dala. U župi djeluje i Bratovština Gospe Loretske. Bratovština broji 60 članova, to su muški, to znači očevi obitelji, koji su zaduženi za crkvu i župu. Oni imaju ulogu čuvati tradiciju, čuvati stari inventar župe i brinuti se o događajima koji su u župi, od procesija velikih blagdana, velikih svetkovina koje se događaju u našoj župi. Oni svoj dan slave 10. prosinca, kad je kalendarski se slavi Gospa Loretska, tada se i primaju novi članovi. Bratovština se najviše brine oko proslave blagdana Gospe Loretske 10. svibnja, kada je najsvećanije kod nas. Nosu kip, barjake, sudjeluju u pjevanju, o kićenju trga, kićenju crkve. To znači sve ono što treba za našu župu. Sve radi na slavu Božju, to znači i volim pomagati, volim crkvu svoju, volim svoju župu, volim ovaj svoj narod i Bog mi daje snage da sve to mogu izdržati i raditi ovdje zajedno sa Salezijancima. Crkva iznutra kao jedna od ljepših crkava u Zadru, ono što ona daje, tako je dosta je izazovna. Imamo dosta vjenčanja izvanka jer ljudi baš radi same ljepote i crkve i građevine dolaze u našu crkvu. Od početka 18. stoljeća na inicijativu zadarskog nadbiskupa Vicka Zmajevića tu su došli živjeti uglavnom albanski doseljenici Arbanasi iz područja od Skadarskog jezera. U tom je gradskom predjelu koji je po doseljenicima Arbanasima i dobio ime 1734. nadbiskup Zmajević izgradio župnu crkvu i župni dom pokraj crkve. Nedjeljom su u župi 4 mise, radnim danom 2. Svaki petak je klanjanje, a prvi petak u mjesecu cjelodnevno klanjanje. U župi je spoj poštovanja tradicije i podizanja novih duhovskih stvarnosti. Novo i staro, kako kaže Sveto pismo, tako je to i pastoral mladih i tradiciju treba na jedan način uz pomoć Božju na način spojiti i uvijek održavati, a to mislim da je to ono lijepo kada vi imate na večer mlade, popodne malo starije, tako da to je ono što te fascinira i što ti je ono nekako drago da su sve skupine uključene. U blizini Arbanasa nalazi se Opća bolnica Zadar. Don Šime 21 godinu duhovno opslužuje bolnice, najprije u Rijeci, a zadnjih 8 godina u Zadru. Dnevno služi mise u zadarskoj bolnici. Skrb bolesnika, podelivanje sakramenata, a onda i razgovor i utjeha i evo, kolika briga. Najljepši poziv u mome redovničkom životu je rad s djecom. Lijepo
je ovdje, djeca imaju smisla, rado dolaze na pjevanje, roditelji mogu posvjedočiti i tako odgajati djecu, a tako i mi evo svojim poslanjem i svojim zavjetima možemo biti svjedoci djeci da ustraju i da budu prijatelji Isusa Krista. Sestranka kiti i oltare u župnoj crkvi. To mi je posebna čast, evo posebno ovdje se slavi Marija, Gospa Lorecka, tako da je divno uređivati oltare, da oltari budu urešeni i oltarnicima i lijepim cvijećem i tako slavimo Boga, da bude sve osnovno. Kao što je Sveti Franjo rekao da crkva mora biti povlašteno mjesto, uređeno za dolazak Isusa Krista koji nam dolazi kao malo dijete koji je došao, a posebno u Euharistiji. On je to posebno povezao i ove godine smo proslavili 800-godišnjicu Jaslica Franjin i to smo s djecom upriličili ovdje predstavom. Djeca su bila oduševljena i lijepo su to pripremila i tako da je to bio jedan izvanredan doživljaj. U blizini župne crkve nalazi se samostan školskih sestara Franjevki. Više od 70 godina sestre rade u župi. Svake srijede u župnoj crkvi u Arbanasima od 20.30 sati molitvene su večeri pred licem tvojim. Bude u stilu lekcija divina, razmišljanje o evanđelju iduće nedjelje i onda nakon toga klanjanje. I sve zajedno sat vremena je 15 minuti molitve, gdje bude jako lijepo animirana glazba. I za one koji žele jednu stabilnost u duhovnom životu, u smislu jedne stalnosti, znači ne samo idem kad mi se hoće, nego jednu stalnost, da mogu svaki tjedan otići u isto vrijeme i sudjelovati na sličan način, to je izuzetno korisno. Zbor mladih pjeva na večernjoj misi nedjeljom. Zbor zapravo djeluje tako što se nalazimo dva puta u tjednu. Trudimo se, to radimo prvenstveno zato što i volimo to i zato što na taj način zapravo i služimo Bogu. I zapravo smo vidjeli tu jednu svoju, ajmo reći, svoj doprinos kako mi uopće možemo pomoći. Ponedjeljkom ovo nam je susret mladih koji se organizira za osmaše, koji su pred krizmanici. To je ovo zapravo vrsta predvjeronauka za njih. Imaju formaciju i onda na kraju imaju igre, malo palačinke, te krunice od 9.30 jer je Gospa zapravo jako bitna i Don Bosco uvijek to govorio za Gospoda. Zapravo ona učinila sve, tako da Gospu nikad ne smijemo izostaviti svega, pa tako ni iz oratorija. A volim se igrati sa djecom i to me usrećuje. Pa jednostavno mi je jako lijepo i sretna sam ovdje. Ja kad sam vidjela tu bliskost s Bogom, svi koji su bliski, kako animiraju djecu, meni je to bilo super i htjela sam se priključiti, pomoći djeci da budu bliži Bogu. Tu sam jako često, umjesto da sam doma na mobitelu ili nešto, tu sam sa ljudima i jednostavno... Mi smo van, ko jedna velika obitelj. Ovdje sam upoznala i mlade koji vole Boga, koji su jednostavni, koji idu na svetu misu i koji se ne srame jednostavno svoje vjere, a žive normalno, idu u školu, uče i bave se nekim svojim aktivnostima. I to mi se jako svidjelo, da možeš biti jednostavno normalna mlada osoba koja ide u crkvu i voli Boga. I našla sam tu jednostavno i nekako ispunjenje u radu s mladima, isto tako različiti uzrasti od prvog osnovne do osmog i zaista evo se može puno toga naučiti i upoznat sebe. Župni zbor odraslih proslavio je 70 godina djelovanja. Mirno 11 godina sam imala kad sam počela svirati. Veselje, radost, ljubav, druženje. Ispunjava me to druženje, ljubav i slavljenje Boga na taj način. Sviranje i pjevanje. Volonteri koji su studenti i radnička mladež održavaju instrukcije učenicima osnovne i srednje škole. Instrukcije su za sve, većina čak ima i nekih koji su iz Zadra, izvan Zadra, tako da ima djece iz drugih župa i koji su tu druge škole, ne samo u Arbanasima. Volontera ima nekih 15-ak, 20-ak, a djece nam je već skoro i 30, tako da je to, volontera uvijek su dobro došli. Sve je zapravo besplatno i u sklopu oratorija kao evo jedan način volontiranja i služenja, znači mlađima, onima kojima je to potrebno. Odaziva ima i čak i dosta djece koji su trenutno na čekanju zato što fali volontera, tako da možemo i pozvati nove volontere da nam se slobodno priključe. Instrukcije su koncipirane tako da ne traju samo jednom kada dijete treba, na primjer, ispraviti ocjenu, nego je to kroz cijelu školsku godinu, svaki tjedan, kako bi dijete i popunilo neke rupe u znanju, a i kako bi jedan volonter radio sa jednim djetetom da bi taj rad mogao biti zapravo što bolji. Prvo smo krenuli sa jednom tjednom,
jedno, ali je bilo toliko prijavljenih da smo otvorili nakon dva tjedna odmah i drugi termin. Tako da utorkom i četvrtkom imamo instrukcije od 8 navečer do 9:30. Želim ovdje dati svoje vrijeme i ono što eto, darove i talente koje imamo za služenje i drugima i Bogu na taj način. Jedna od stvari koja danas strašno nedostaje je to darivanje. Svi hoće nekako zaraditi, daj meni, ali dat nešto od svoga, to danas nedostaje jako. I volontiranje u tom smislu je jedna velika prilika čovjeku da može izdvojiti dio svoga vremena, a da ništa financijski ne dobiva nazad. Radim zato što želim svom bližnjem učiniti nešto dobra. Jedan volonter dobije jedno, eventualno dvoje djece i s njima radi redovite stvari, matematika, fizika, kemija, engleski. Jedinstvena pobožnost u Zadru su susreti svakog ponedjeljka u crkvi u Arbanasima, na kojima se moli izričito s nakanom za svećenike i biskupe, pastire crkve. Jer imam tu ljubav prema crkvi, Bogu hvala I uvijek imam poticaj u srcu koje gori i želim služiti crkvi kako god. I evo ovo je zadnje nešto što se izrodilo iz našeg Salezijanskog zajedništva. Poticaj na molitvu koju nastavimo reći spontano i potaknu Duhom Svetim nastavio se kao molitva za svećenike u vrijeme korone. Kad su nam župe crkve bile zatvorene, osjetili smo u srcu da treba intenzivno moliti. Za našu crkvu i nastavili, nas tri zapravo moliteljice. I molili smo postojano, stalno i po dvije i po jedna i preko video poziva i tako dalje. I Bogu hvala, to je opstalo, pridružilo nam se polako više članova i od prije godinu dana smo ovdje u crkvi i evo, ovo je plod Gospin. Stalno i neprekidno molimo za svećenike, svaki ponedjeljak nakon svete mise. Mi se držimo strogo uputa evo, svećeničke marijanskog pokreta. Znači, sve kreće zazivom Duhom Svetim, zatim ide krunica, posvetu srcu Marijinu, obavezno, litanija svećenicima i na kraju zapijamo pjesmu svećeničkog marijanskog pokreta. Sve skupa 45 minuta, ali predanih onako uči nakon od srca. Duh Sveti je djelovao i ljudi su stvarno krenuli. Susret ljudi kojima srce gori za crkvu, tako bi ja rekla. Odazvali su se od svukuda i popunjeno, rekla bi ja, ispred naše Gospe. Jako, jako me veseli i ispunjava. Da mogu biti dio ovako nečeg velikog i da mogu to Gospi za ljubav sve predati. Ja sam tu cijeli svoj život. Ja se osjećam potpuna, osjećam se cijela, sretna kad sam tu. Ja znam često ući u crkvu i nema nikoga kad dođemo prije, kad je krunica, prije mise, samo ja. Ja kažem, evo me, došla sam. Moje obraćanje počelo u Međugorju na duhove. 2006. i tu je sve krenulo. Na svetkovinu Bezgrešne 8. prosinca 2023. svi molitelji toga susreta učinili su i kao zajednica posvetu Bezgrešnom srcu Marijinom. A uvijek ga obnavljamo mi između sebe, sad smo ga nekako na javno prvi put i tako ćemo nastaviti. I ispodijeli smo i medaljice Bezgrešnoj. Žive stvarnosti Duha Svetoga privlače vjernike i iz drugih dijelova Zadra da dođu u župu Arbanase. Dobar glas daleko čuje, tako da eto, svi nam dolaze i Bogu hvala, dobrodošli su. Svi smo kao obitelj u biti ovdje. Jel? Iz toga je proizašlo ovo zajedništvo. Jel? Tu smo, domaći smo, svoji smo, rekla bi. I prihvaćamo i volimo svih i to se osjeti. Svetoga Ivana Boska svečano je proslavljen u župi Gospel Oretske u Arbanasima u Zadru, gdje 80 godina djeluju Salezijanci. U duhu godine molitve, koju je proglasio Papa Franjo u pripremi za proslavu jubileja 2025. godine, zadarski nadbiskup Milan Zgrablić, koji je predslavio svečano misno slavlje, govorio je o značenju molitve. Djelo Svetog Ivana Boska ne bi se ostvarilo da temelj njegova života nije bila molitva. Zbog siromaštva u obitelji, Don Bosco je s 12 godina otišao raditi na gospodarstvo obitelji Molja. Jednu večer vlasnik gospodarstva zatekao dječaka Ivana, koji je tada imao 12 godina, kako moli anđeo gospodin. Vlasnik imanja prigovorio Ivanu zašto u to vrijeme ne misli na rad, nego na raj.
a Ivan mu je već kao 12-godišnji dječak odgovorio da je molitva vrednija od rada i da bi bilo kad ne bismo molili kao kada posijemo 4 zrna pšenice, a rode samo 2 klasa. Na neki način već to odaje ono što je bilo u duši Ivanovoj. Ono što je on duboko njega u svom životu, ponajprije jedan duboki, istinski odnos s Gospodinom. I to je temelj svakog kršćanskog života. Da njegujemo s Gospodinom i otkrijemo koliko je važno i vrijedno u našem životu molitva. Molitva je jedna od pokazatelja koliko je naša vjera živa i koliko nas istinski povezuje s Gospodinom, rekao je monsignor Zgrablić. Potaknuo je da u molitvi najprije gledamo što Bog izvodi u našem životu. To su učinili svi sveci. Najprije su vidjeli što Bog čini u životu svijeta i povijesti. Ljubav koju su na sebi osjetili bila je nova snaga koja je vodila i Ivana u odnosu s Gospodinom da postane svećenik. Tu doživljenu ljubav želio je dijeliti s najpotrebitijima onoga vremena, rekao je nadbiskup. On je to pronašao i prepoznao da ga Gospodin vodi k mladima, da ga vodi k djeci, oni koji su bili na ulici, oni koji su bili u zatvoru. I vidio je kako je dobro, da se može dobro odgajati mlade ljubavlju i poniznošću i da je bolji odgoj kada je kao prevencija nego li činiti i liječiti ono što se zlo već dogodi. I on je uložio svu svoju silu, svoje snage na jedan dar koji mu Gospodin podario da može kroz zabavu, kroz igru mlade oduševiti za radost i kroz tu radost on je njima Gospodina dijelio i Gospodina propovijedao. Kada slavimo Gospodina, nećemo moći ostati ravnodušni na ono što se događa u svijetu, u našim obiteljima i društvu, istaknuo je monsignor Zgrablić. I nastojat ćemo Božjom pomoću i Božjom milošću zauzimati se pred Gospodinom i našim trudom i radom moliti Gospodina da nas prosvijetli i da nam pomogne da tu ljubav koju smo sami doživjeli, da tražimo načina kako tu ljubav prenijeti drugima. Don Bosco je tražio kako ljubav Božju prenijeti djeci, kako je prenijeti mladima, na koji način to učiniti. I to je tako uspješno radio da ta karizma raste do dan danas i živi i djeluje u crkvi, možemo reći gotovo po čitavom svijetu. Proslava blagdana svetog Ivana Boska neka nam bude poticaj da i mi otkrivamo i produbljujemo molitvu koja je važni dio života svakoga sveca i kršćanina, kako bismo rasli u spoznaj Božje volje u našem životu i prenosili Boga drugima, kako je to činio i sveti Ivan Bosko. Potaknuo je nadbiskup Zgrablić, čestitavši cijeloj salezijanskoj obitelji blagdan njihovog utemeljitelja.